Pa dobro, drage boginje, krećemo u element zemlje, u arhetip majke. I kad kažemo riječ majka, svi mi imamo u glavi neke ideje. Tako, šta ta majka jest, kako ta majka izgleda i di su ta sva njena djeca. Vidjet ćete da kroz ovaj dio ciklusa našeg, mi ćemo pričati o... Pričat ćemo o kreaciji, o tome koliko je snažna naša želja za kreiranjem svega. Djeca su samo jedna stvar, jedan objekt koji mi kreiramo, ali žena kao takva koja je autentična i doista spojena sa elementom zemlje je izrazito kreativna u smislu da ima tu potrebu za stvaranjem koja joj je potpuno jasna. I element zemlje prvenstveno je tu baš zato da naglasimo tu ideju da zemlja daje plodove, da. Međutim, zemlja daje plodove onda kad je zemlja njegovana, kad ima puno sunca, kad ima puno kiše, kad ima puno slobode da bude njegovana. I svi znamo kako izgleda zemlja koja je previše obrađena, zemlja koja je puna kemikalija, zemlja koja je jadna jer nema dovoljno elemenata. E pa tako će izgledati i naš arhetip majke unutar nas samih ako je ne njegujemo. Nastavit ćemo kasnije što to znači njegovati sebe. Međutim, ono što je također ključno za ovaj element zemlje je ta sigurnost u sebe. Znači, sigurnost u sebe i svoje, pa nazovimo vrline, ali vrline, kao što znate, Ines i ja puno puta pričamo o našoj mračnoj strani, o našoj zlatnoj strani, o našim... Mi imamo sve. Znači, sve vrline postoje unutar nas. Na nama je da odaberemo koje ćemo od tih vrlina njegovati i na kojim od tih vrlina ćemo graditi naš život. I ovaj arhetip majke, odnosno ovaj naš dio kojeg smo nazvali majka, se javlja za vrijeme ovulacije, javlja se par dana prije i traje, pa recimo da traje tjedan dana. Mislim, jako puno nas često na žene pita, joj, koliko dana traje ovo, koliko dana traje ono. To se sve preklapa i ono što je nama bitno da znate je da vi možete u bilo kojem trenutku unutar vašeg ciklusa uroniti u sebe i iščupati van ono što vama treba. Okay. Znači, na primjer, ako vam neki projekt predugo traje, malo se to nekako se usporilo, pa nekako ne ide, aha, sad ću iščupati majku i daću svu volju, fokus i uzemljenje tom projektu. Ne. Majka kao arhetip je jedan simbol osobe koja razumije koliko je bitno njegovati odnose s ljudima oko sebe, sa društvom oko sebe, sa plemenom, kako god to mi nazvali. I majka je ona koja nosi harmoniju među puno ljudi, među grupu ljudi. I majka je ona koja širi svoje svjetlo i potiče sve ostale da sjaje. I šta svi ostali više sjaje, to i majka više sjaji. I majci, kad pričamo o majci, naravno puno puta na žene pitaju, joj, a šta je sa mnom koja nemam djecu? To smo već odgovorili, ali odgovorit ćemo ponovno jer će se to pitanje ponovno pojaviti. Znači, žena koja nema djecu ima drugu vrstu djece. Okay? Ta žena nije neispunjena, nego je ta žena ispunjena nekim drugim stvarima u svom životu. To je žena koja ima svoje projekte. I kad žena ima dobro uzemljenje, dobar fokus, znači kad stvarno crpi snagu iz tog elementa zemlje, ovaj tjedan ćemo se s time baviti pa će vam biti jasno šta to sve skupa treba značiti, ona će biti izuzetno uspješna u tome da doista ima fokus na sve svoje projekte, na svu svoju djecu. Jer kao što znamo, majka nikad ne gubi fokus sa svog djeteta. I to je ono što nama
daje tu osobnu moć. Znači, to je jedan element koji nama daje osobnu moć. Nesebičnost i pravo suosjećanje je nešto što nama daje moć. Nije suprotno, jer vidjet ćemo sad kad prođemo malo neke dijelove krivo shvaćene, koliko se mi tu zapravo gubimo. Znači, kad naše želje i naše potrebe postanu manje važne nego želje i potrebe ili zajednice, ili tvog projekta, ili tvog djeteta, to ne znači da ti gubiš svoju osobnu moć. Dapače, to znači da ti, ako možeš kanalizirati energiju, ako doista možeš shvatiti da tvoja energija nije samo unutar tebe, nego unutar i projekta i zajednice i svega, ljudi, šta god, ti ćeš dobiti puno više energije natrag. I zato kad pričamo o tom arhetipu majke, mi pričamo o velikom užitku davanja sebe, o velikom užitku davanja svojih sposobnosti, svojih vještina, svoje pažnje, svoje pomoći drugima, ali prave pomoći, a ne pomoći riječima. Okay? I kad pričamo o majci, pričamo o ženi koja je sposobna preuzeti, sposobna i spremna preuzeti odgovornost i podržati i njegovati i sebe i svoju okolinu istovremeno. Eto, znam da ovo sad zvučalo ali evo sad će Ines to razjasniti. Potpuno sam se utopila u tvojim riječima, samo sam onako slušala i baš bi bilo lijepo. Da, na početku, ako se sjećate, a ako se ne sjećate, nema veze, ćemo sad ponoviti, smo podijelili naše faze na svjetle i tamne. Znači, dvije su svjetle faze, a dvije su tamne. Prva faza je uvijek ona koja polagano kreće u to svjetlo. Znači, Amazonka je bila okretanje prema van, ali tek u svojim začecima. Znači, okretanje prema van u smislu materializacije. Ne mislimo okretanje prema van kao prema drugima, nego okretanje prema materializaciji stvari. Dok su svećenica i vještica koje ćemo raditi okrenute više prema energetskom radu unutra. Amazonka, obogaćena znanjima svještice i svećenice, jer sjetite se, sve ide u krug, počinje materializirati to što zna. Ali počinje materializirati za sebe. Zato jer osjeti tu moć i super oduševljena i želi nešto napraviti za sebe, želi sebi uljepšati život i to je sasvim u redu. Međutim, što dublje ulazi u tu materializaciju, polagano shvaća, i sad možda će vam ovo biti teško za percipirati, ali sjetite se, rekli smo da izazivamo um, da ona polagano shvaća da ona istinski ne može biti sretna sve dok svako drugo biće u njezinoj blizini, pa i šire, na cijelom svijetu, nije sretno. Ok, to zvuči kao dosta posla, jel da? Polagano, majka shvaća da davanjem prema van, prema drugima, tih svojih sposobnosti koje je postala svjesna kroz Amazonku i sad polagano postaje sve svjesnija, majka je prvo autentična. Ona zna koji su njezini darovi s kojima je ona došla na ovaj svijet. E sad, možda je to već spoznala u Amazonki, ali Amazonka je više, ja znam svoje darove i oni su totalno super. Tvoji darovi me ne zanimaju jer sigurno nisu tako super kao moji. Znaš, to bi mogla biti Amazonka. Međutim, majka primjećuje, zapravo ne da primjećuje, već vidi. Majka vidi energiju. I majka vidi da je svako svjetlosno biće ovdje došlo sa svojim određenim sjajem svjetla. I da svaki taj sjaj treba. I da se svaki taj sjaj uklapa zajedno u jednu predivnu sliku. I ako jedan sjaj negdje šteka, tada ta slika neće biti potpuna. I da, možda će njoj biti dobro, ali osjećat će tu nepotpuno slike i negdje na energetskom nivou imat će tu tamu u sebi. Zato majka shvaća da svoje darove treba dijeliti sa drugima
u smislu, ne u smislu vidi moje darove kako su super, nego u smislu da njezini darovi dotaknu druge da prepoznaju svoje darove i da ih krenu živjeti. To ne znači nužno da ćete biti baš u toj profesiji nekakvoj. Možete raditi što god. Možete biti sestra u ambulanti, prodavati perece na trgu, to se više ne prodaje, jel da? Prodavati mrkvu na placu, ajmo tako reći. Šta god, možete biti CEO negdje na nekoj visokoj poziciji, ali to je jednostavno način egzistencije gdje vi u svojoj okolini potičete sa svojim svjetlom svjetlo drugih da zasjaji. I to je ono što ćemo mi polagano učiti kroz ovu majku. Inače, Sanja je rekla da je to razdoblje ovulacije. I sad, mi kad kažemo majka, obično onda imamo onako jednu ženu sa djecom u glavi, pomalo izmorenu, možda ne baš toliko sređenu jer nema vremena za sebe kad su tu djeca. Međutim, to je potpuno slika majke koja se ne uklapa u ovo što ćemo mi sada učiti i ono što majka kao svjetlosna ratnica je. Možda ćete se začuditi, a možda i nećete, kad saznate da je majka najsnažnija faza. Najsnažnija faza. Snažnija od Amazonke. Pazite, Amazonka ima onu ludu mladost u sebi, što nema veze sa godinama, već ima baš tu jednu ludu vulkansku energiju. Majka ima snagu o kojoj se nekad zna pričati kad recimo majka spašava svoje dijete pa digne, ne znam, auto da bi spasila dijete. To je kada se uvibrira zajedno sa tom snagom. Majka ima jednu tihu snagu o kojoj smo pričali. Znači, to je snaga majke. To nije snaga koja se sad hvalisa uokolo, već ona je snažna. Zna da je snažna i ne mora to nikome pokazivati i ta snaga zna da nema neprijatelje. Zašto? Zato jer je iznad svega, iznad čega ona odluči biti. Zna da svaku prepreku može preletiti sa smješkom i iz nje izvući učenje, znači postati još bolja. Kada imate takvu snagu u sebi, vi ste neustrašivi. Možda zato jedan i jedna od životinja koje su u majci je jaguarka. Jaguarka je vrlo brižna majka. Vrlo brižna majka koja s druge strane simbolizira hodanje sa one strane straha. Jer zna da joj strah ne može ništa, jer zna da je strah njezin saveznik i zna da će iz svakog izazova izvući učenje, a ne patnju. Eto, to je majka ukratko. Sanja. Hvala ti. Prekrasno. Da, ono što nama naše društvo kaže o majci je zapravo nastalo na temelju ovog što smo mi sada rekli. Znači, majka bi trebala biti jedna nesebična osoba koja to širi svjetlo po svima i... Međutim, onda šta se desi u našem društvu je da to svjetlo koje ona širi po svima, ona mora iščupati iz sebe, dati svoju energiju, umjesto da kanalizira energiju od svih ostalih i majke zemlje, prirode itd. I u toj fazi majke mi imamo jako veliku želju davati pomoć i podršku. Međutim, onda se to u našem društvu svede na to da ti zapravo popuješ drugima i počneš kontrolirati hey. Sve ostale. Ajmo van. Sekundu. Ajmo van. Van iz ormara. Skutica. Van iz ormara, da. Ovo je samo za žene, pusti me. E, dakle, nisam stala. E, znači... Ti umjesto da pružiš pravu pomoć i pravu podršku, ti počneš kontrolirati sve oko sebe. I tu se zapravo događa jedan veliki izboj ego tripa, ne, jer tvoj ego jako poraste, ti postaješ najpametnija i znaš sva rješenja svih problema, svih ostalih. Međutim, kao što smo puno puta rekle,
Zemlja je onaj element koji ne upire sjeme da raste brže, niti mrcvari kišu da pada ranije nego što treba, nego vidi da je sve upravo onako kako treba biti i u svemu vidi balans i ravnotežu. Naravno da je nama to teško u ovom svijetu dobiti ovako iz prve. Međutim, shvatit ćemo kroz ovaj tjedan da uopće nije tako strašno. A odakle ćemo krenuti? Krenuti ćemo od sebe, od toga da u prvom tjednu smo imali, znači u našoj fazi Amazonke, ti si samoj sebi prva na listi prioriteta. Nastavit ćeš samoj sebi biti prva na listi prioriteta. Međutim, ono što ćeš shvatiti je koliko snage i energije možeš dobiti od svoje okoline. I taj osjećaj samouvjerenosti i vlastite vrijednosti je ono što ti daje da ti pružiš, da ti pružiš pravu podršku. Zašto se stalno netko uključuje? Da ti pružiš pravu podršku. Što se tiče majke, znači seksualnosti majka vrlo često je isto tako krivo shvaćeno, kao što Ines je rekla. Znači, u fazi majke mi smo najviše seksi. I naš seksualni nagon je najsnažniji. I taj seksualni čin sam po sebi u fazi majke je zapravo najdublji. Zato što je to spajanje sa tvojim partnerom, partnerima, partnericama, šta god, najdublje moguće, zato što je temeljeno na skladu sa okolinom. Znači, ja podržavam tebe i šta si ti snažniji, to sam ja snažnija i bolja. I igrat ćemo se ovaj tjedan malo i sa time. I jesam nešto još propustila inače prije nego što pređem samo malo na minuse? Pa evo, možemo dodati samo da ne samo da smo najseksipilnije tokom majki, već smo i muškarcima najprivlačnije. To je dokazano u raznim istraživanjima, baš u fazi majke. E, tako da ona slika majke koja nije seksi jer je već rodila pa se ne osjeća seksi jer ima takvih žena, jednostavno pada u vodu ili pada u zemlju, u pača mamu. I pača mama ju reciklira i izbacuje van jednu seksi majku koja je svjesna svoje senzualnosti. Sanja. Sad se leježila. Odlično. Da, kao što sve znamo, zaglaviti u fazi majke ili nemati dobar doticaj sa fazom majke nas vodi u veliki disbalans. Znači, na primjer, žena koja potiskuje energiju majke će biti nesvjesna tih naših veza koje mi stvaramo sa našom zajednicom. Biće nesvjesna povezanosti među ljudima i biti će, neće htjeti podučavati druge ljude na bilo koji način. Kad mi kažemo podučavati, to ne znači ko Ines, ja stanemo sad ispred svih vas i onda mi tu vama nešto pričamo. Podučavati druge ljude mi radimo stalno, mi to stalno radimo. Mislim, to je nekakav međuodnos između ljudi. Ne? Znači, žena koja potiskuje energiju majke ne vidi svjetlost u drugim ljudima i to je vrlo, vrlo zapravo... Na jedan način je sebično, ali zapravo je šteta, okay? Jer kad vi vidite da uz vašu podršku neko drugo biće naraste i procvate, vi iz toga dobijete enormnu energiju. I kad imate u životu prave partnere koji su sami po sebi čvrsti i odgovorni jer ste ih vi podržali da budu, da budu sve što oni žele biti, vi ćete od njih dobiti najveću moguću snagu. Majka kad zaglavi u fazi majke, to isto vrlo, vrlo često imamo, može postati pasivna, kao što je Ines rekla, umorna, isfrustrirana, bez ambicija, bez samopoštovanja, bez samopouzdanja, hodat će okolo nenašminkana, neuređena, u starim krpama, jer ona je sve svoje dala svoje djeci ili svome mužu, a zapravo nisi, dala si im najgore od sebe, daj se sredi malo za njih, ne u smislu vanštine, nego u smislu iznutra. Oporavi se, da budeš najbolja
moguća verzija sebe. Tek onda tvoja djeca, tvoji projekti, tvoj suprug, tvoji partneri mogu od tebe profitirati. I kad zaglavi u fazi majke, vrlo često majka doživljava jedini fokus u svom životu, doživljava svoj dom. Ali taj dom postaje jedna vrsta zatvora i za nju i za sve koji su u tom domu. I to ste puno puta vidjeli, da majke koje stalno samo su, samo imaju taj fokus na dom, ta djeca u one sekunde kad mogu pobjeći od kuće, oni odu. Okay. I kad zaglavite u toj fazi majke, možete izgledati kao da ste iskorištavani u nekoj fazi brižnice, patnice, stalno dajete sve od sebe, vi ste umorni koliko dajete drugim ljudima. Ali ako ste umorni od davanja drugim ljudima, znači da to ne radite kako treba. To znači da to radite sisajući vlastitu energiju, znači da u vama postoji vrlo jaki đuro koji kaže joj ti moraš, ti trebaš, ti moraš ovo za onog. Ali to se ne događa tako, jer u pravoj suradnji, u pravoj zajednici nema moranja. Ti sa veseljem kuhaš tu večeru, ok? Ne zato jer moraš. I majke koje se drže obiteljskog života kao jedinog razloga svojeg postojanja vrlo često su nesposobne za bilo koji drugi dio života. Znači, budu neprilagođene kad im djeca odu od kuće, to je raspad sistema. Jako, jako prijanjaju i na svoju djecu i na svoje partnere i to je zapravo gušenje jednog odnosa koji bi trebao biti zdrav, koji bi trebao biti temeljen na povjerenju, a ne na moranju. Okay. I mislim, ista stvar vam vrijedi i za sve projekte. Naravno, ne. Ako vi ko kobac stojite nad svojim projektom da ne bi slučajno nešto pošlo krivo, gle, počet će sve krivo. Jednostavno je tako. Jer naš zadatak je da počnemo imati povjerenja prvo u sebe i onda u kreaciju. Znači, ako ti ne možeš pustiti povjerenje i dati drugim ljudima da imaju svoju vlastitu snagu i moć, imat ćeš zatvor, imat ćeš neslobodu, imat ćeš grč i tako dalje i tako dalje. I na primjer, vrlo često nas pitaju žene: joj, kao ja se jako udebljala nakon što sam rodila. Da, zato što bildaš energiju oko nečega što nije sloboda. Ne slijediš ono što bi ti trebalo, ne slijediš svoj život, ne radiš poveznice među ljudima, nego kontroliraš, zabarikadiraš to svoje dijete i sebe. I ne želiš izaći iz vlastitih, ne želiš proširiti svoju zonu ugode. Tako me Ana Kutija naučila, znaš, Ines. Ne izaći iz svoje zone ugode, nego proširiti svoju zonu ugode. Meni se to puno više sviđa. Eto, Ines. Hvala, Sanja. Da, kao što je Sanja rekla, povjerenje je ključno. Međutim, teško je imati povjerenje ako ste se zatvorili za apsolutno sve. Zatvorili u smislu ne znate se povezati sa majkom zemljom, ne znate se povezati sa univerzumom i crpite, ono što je Sanja rekla malo prije, svoju životnu snagu za projekte, za djecu bilo koje vrste. Kad kažemo djeca, mislimo na bilo koju kreaciju koju ste vi iskreirali. Znači, nije nužno da su stvarno fizička djeca. Kada niste spojeni sa majkom zemljom, kao što smo radili u uvodnoj meditaciji, zato smo to radili, ovaj ritualni početak, da osjetite tu snagu zemlje i tu konektiranost gore sa izvorom. Ako ste dekonektirani od tog dvoga, jedino što možete je ispunjavati želje đure, jer to je sve što čujete, niste konektirani sa gore, i to bez ove konektiranosti sa zemljom. Znači, morate svoju energiju davati za to. I onda polagano, kako svoju energiju dajete za to, počinjete se osjećati prvo umornima. Ne znate zašto, pa imate izgovore: puno radim, malo spavam, puno se iscrpljujem na poslu, pa kuham doma za djecu, pa t. Međutim,
Šta kad bi vam mi rekli da je sve to moguće raditi, da je moguće raditi hrpu stvari ako imate dobro gorivo? A gorivo je konektirati se sa majkom zemlje i konektirati se sa univerzumom, to je sa izvorom svega. U tom slučaju vi samo kanalizirate energiju. I u tom slučaju vi imate povjerenje, jer povjerenje dolazi iz te konekcije. Kad vi nemate konekciju, tada prva stvar što ćete osjetiti je nepovjerenje. Jer vaše tijelo osjeća, o, pa ja nisam konektirana. Ok, pomoć. I onda ćete biti totalno u nepovjerenju prema svemu. Kako ćemo to napraviti, vidjet ćemo i kroz sad predavanje i kroz tjedan cijeli sljedeći, a mislim da bi Sanja sad mogli preći na arhetipove, ako si za. Oprosti, mjuta na sam. Sve u redu. Možemo. Evo, htjela bih samo baciti samo oko na chat. Evo, kaže Almira, djeca od majki koje puno kontroliraju često imaju astmu i to vam je doslovno zato što se oni guše. Okay. Naše fizičke, naši fizički simptomi vam uvijek dolaze prvo iz nekog energetskog, iz neke energetske situacije. I evo, pita Suzana jedno pitanje. Ines kaže, jel se možemo dotaknuti teme ako ne znamo da li želimo imati djecu? Da li se zapravo možda bojim toga? A Suzana, di se žuriš? Ako ne znaš da li želiš imati djecu, možda trenutno ne želiš imati djecu. Znači, ono što je ključno i u ovoj fazi, u bilo kojoj fazi, je da budeš jasna sama sa sobom. Ako kažeš ja ne znam želim li imati djecu, ja ne znam želim li imati djecu. Točka. Ok, imaš 37 godina, imaš još mnoštvo godina na raspolaganju. Sve je u redu s time. Ne? I biti jasna sa svojim izborom. Ok, ono, da, želim imati djecu, ne želim imati djecu. I biti okej s time. I to se sve može promijeniti. I to je ono što treba si dati slobodu da ako si cijeli život vrištao ja ne želim imati djecu, ne želim imati djecu i onda te u 42. izdomila, e znaš šta, ja bi baš sad imala djecu. E pa super! Ali budi si jasna sama sa sobom šta hoćeš od života. Eto, to je nekako. Ines, jel ti imaš nešto bolje? Pa, dodat ću, samo ću se nadovezati na tebe. Znači, pitaj se, ako se sad pitaš ili nekakav strah, blokada ili tvoja prirodna želja, pitaj se da li se bojim brinuti za druge. Da li mi se biljke u kući uginu? da li imam volje i želje posvetiti nekome drugome puno vremena? I onda vidi, ako ti se javi paničan strah, u tom pitanju da li se želim prinuti za druge, ok, tu kopka, imaš nekih strahova koje treba razriješiti. Ne zato da bi imala djecu, nego zato da bi ti raščistila svoje crnilo u sebi. Eto. Ako nemaš nikakvih strahova, nemaš nikakvih problema sa brigom oko drugih, ali eto, osjećaš da možda ne bi htjela imati djecu, sasvim ok. To je to. Sanja? Ne, jako se puno žene brinu oko tih nekih godina. E, mislim, mi vam stalno to ponavljamo, ali mi smo stvorene za više godina od generacije prije nas. Mi smo mlađe od generacije prije nas. Mi imamo više energije od generacije prije nas. Ne znam zašto, odnosno znam, ali nije važno. Nebitno je, sad nećemo ulaziti uopće u to. Znači, mi smo prva generacija novog doba. Nemojte to uzimati, odnosno nemojte to ne uzimati u obzir. Okay? Mi možemo šta god hoćemo. I možeš imati djecu sa 50 i sa 60 i ako možda nije tvoje, možda ćeš ga imati sa 70. Gle, ono, šta ima veze? Kako se osjećaš? Ja se ne osjećam da imam godina koliko imam godina. Kad pogledam kako su neke generacije prije živjele, u mojim godinama već su bili gotovi. Više nije bilo ničega, ok? Ono, ne penzija, nego baj. Znači, mi imamo u sebi jako, jako puno energije, nove energije. I ako je uspijete naći, ako uspijete naći tu svoju Gereru, luminosu, znači to svoje svjetlosno biće iznutra, nemate brojke koja će vas ograničiti, ni u čemu. Eto. Ok, obradit ćemo nekoliko arhetipova
jer majka je već arhetip sam po sebi. Ali onda imamo podvrste arhetipova. Jer kad imamo nekakve općenite arhetipove, recimo tu na Balkanu imamo arhetip majke, arhetip svetice, arhetip kurve i arhetip lude babe. Mislim da su to neki ženski arhetipovi. Jel se slažeš, Sanja? Jer drugo žena ne može biti. Eto. A kad gledamo arhetip majke, on se može podijeliti na razne podtipove. Jedan od njih je majka žrtva. Majka žrtva je vrlo zeznut arhetip, jer majka žrtva ti nabija na nos sve što ona za tebe radi. I ona jako puno radi, nije važno stvarno jako puno radi ili ne za tebe, ali radi. I ona je uvijek uvjerena da zna što je za tebe najbolje i pokušati nekako nametnuti neke stvari i onda još kaže, a vidiš kako ja se brinem o tebi, kako ti služim, sve sam posvetila tebi, sve sam dala tebi. Znači, majka žrtva zapravo je... Taj odnos žrtve i krvnika nikad nije jednostran. Majka žrtva je zapravo krvnik. Ona tlači druge sa tim svojim bivanjem žrtve. Kako dolazi do majke žrtve? Žrtva, mod žrtve se uči u djetinjstvu. I ako ste vi odrasli s majkom žrtvom, onda ste kao malo, malo dijete ili možda još u trbuhu, jer mi primamo informacije dok smo u trbuhu, primijetili da kad vaša majka nešto hoće, ona se pretvara u žrtvu. I onda joj dođe netko u pomoć i onda dobije ono što hoće. I onda ste vi kao dijete na podsvjesnoj razini, upravo kao što su izbrisali onu kuću iz krafne i napravili normalnu kuću u vašoj glavi, na isto tako podsvjesnoj razini ste upili da ja kada nešto želim, ja se trebam ponašati kao žrtva. I ako je vaša majka bila žrtva, u nekoj pori vas ima tog moda ponašanja žrtve koje će u nekom trenutku zasvijetliti. I kada se taj mod žrtve aktivira, tada ulazite u jedan krug patnje. Šta je ključno kod majke žrtve? Zapravo što je ključno sa patnjom općenito? Općenito rekli smo da možemo učiti ili kroz tiho znanje ili kroz patnju. Koja je razlika? Razlika je u tome koliko, ajmo to reći ovako vrlo jednostavno, koliko vi sami sebe shvaćate ozbiljno. Ok, to vam sad ništa nije objasnilo, ali ući ćemo dublje u to. Znači, koliko vi sami sebe shvaćate ozbiljno, znači koliko se vi identificirate sa vašom osobnom pričom. Sa svim onim što vam se desilo, sa svim titulama koje imate, obrazovanjima, sa svim događajima. I kada ste jako, jako vezani za to, kad tad će doći do patnje. Jer doći ćete do nekih događaja koji će se suprotstavljati vašim stavovima koje vas definiraju. Doživjet ćete neke događaje gdje ćete iskusiti veliku patnju, a vi ćete se vezati za taj događaj, za to izvanjsko, i onda nećete iz njega moći pročitati učenje. Znači, sve što nam se događa, ako se uspijemo od toga malo odmaknuti i reći, kao što smo prošli tjedan imali igru, kako zanimljivo. Zanima me koje je učenje u ovom. Jer svaki događaj, pogotovo onaj izazovniji, ima dar vode i dar vatre u sebi. Dar vatre je zapravo opasnost u ovom slučaju. Dar vode je učenje. Znači, svaki događaj ima u sebi učenje i ima opasnost. Ako zaglavimo u toj patnji, ako zaglavimo u tom obrascu, u tom događaju, on je meni, nadopunite, tri točkice. Tada nećete moći dignuti glavu iz te patnje i vidjeti učenje koje vam dolazi. A s druge strane, osloboditi se te patnje možete samo ako pogledate učenje. I zato ćemo polagano davati praksu koja će vam pomoći da dižete glavu
iz te patnje, iz tih događaja, prestajete se identificirati sa tim događajima i onda ćete moći reći, a, ok, nisam zahvalna na samom događaju jer je bio grozan, ali sam zahvalna na učenju. Hvala ti. Sljedeći puta ću bolje slušati univerzum da me ne treba tako jako početi lupati po glavi. Sanja? Da, u majci imamo nekoliko tih vrlo, vrlo društveno uvjetovanih karaktera, likova. I evo sad baš čitam ovdje chat, pa ću se na to malo nadovezati. Znači imamo, na primjer, tu jednu ulogu brižnice. Tako Ines, tako smo je nazvali. Uloga brižnice. Znači ona zna najbolje. Ona će ti dati jedine smjernice koje ti u životu trebaš čuti. Znači, uloga brižnice je da ona se brine za sve. Što je zapravo isto tako oblik egotripa, isto tako vrlo, vrlo egocentrično. Jer mislim, odakle tebi pravo da ti u svojoj glavi imaš scenarije za stvari koje se nisu dogodili, neće se nikad dogoditi, za neke druge ljude. Znači, ti kao da radiš za druge, ali zapravo pričaš svoju osobnu priču, kao što je Ines malo prije rekla. Također, vrlo često se mi navaljujemo na nekakve, okrivljujemo neke druge ljude. Znači, vrlo često naučimo od svojih majki neke načine ponašanja. I onda, recimo, ne znam, majka našeg partnera nije onako kakva je bila naša majka i onda je ona naučila njega nešto drugo i onda mi imamo ozbiljne probleme sa majkom od našeg partnera. Umjesto da se zapitamo odakle, zašto ja prebacujem krivicu na neku osobu koja potpuno u trenutku ovom ne živi sa mnom i nije važno. Ne. Znači, to vam je sve, znači, ti arhetipovi brižnice, znači, ljudi misle da će ih ljudi voliti ako oni o njima, nazovimo, brinu. Ali to je ponovno gušenje o kojem smo malo prije pričali. Ines, ja smo se sjetili neki dan crtića, ali nismo se mogli sjetiti kako se zove. Znači, ima neki crtić sa curicom koja ima nekog medu, nešto, nekakvu životinjicu. Ja ću te paziti i maziti i ljubiti i voliti i ti si moj. Ne mogu sjetiti kako se to zove. Elvira. Ima Zekoslavac, Elvira. Mm. Ja ću te paziti i maziti. To nije ljubav, ok? To je posesivnost. To je ti si moje. A prava majka će ti dati punu slobodu da budeš ono što trebaš biti. I da budeš, da ti odlučiš sam ono što trebaš biti. I majka brižnica i taj arhetip brižnica, oni te nikad neće pustiti. Oni ne znaju pustiti. Okay? Ne mora to biti samo djeca, oni ne znaju pustiti ništa. E. Kad ne znate pustiti, kad imate tu želju za kontrolom, to vam je čista nesigurnost. Okay? To je točno, to vam je znak jednako je između te dvije riječi. Ok, zato što pokušavaš biti sigurna tako što izvana dobivaš, odnosno izvana tražiš nekakve potvrde da si ti vrijedna. To te nikad neće učiniti sigurnom, čak štaviše upravo suprotno. Ne. Tako da majka brižnica ima neku želju da živi umjesto svojeg djeteta. I onda će ona znati unaprijed da će to dijete, gdje će ići u školu, koje jezike će učiti, on će svirat klavir, on će raditi. I onda u trenutku kad se desi taj moment da ti moraš pustiti to dijete ili projekt ili bilo šta drugo, ne, kao što Ines rekla, mi ovdje pričamo o djeci u vrlo širokom smislu. Znači, kad dođe trenutak da pustiš taj projekt da on doživi svoj život, jer zato je tu, ne, tu se dogodi potpuni kolaps, jer zapravo ta osoba ne poznaje vlastitu slobodu. E. Također, mi ćemo ovdje pričati o suosjećanju, ali o pravom suosjećanju, ne o suosjećanju kakvo nam je definirano kroz naše društvo. Kroz naše društvo suosjećanje je definirano kao joj, znaš, meni je grozno, onda ti na to kažeš joj, znam, da i meni je grozno. Ja totalno s tobom suosjećam.
je potpuno krivo. Suosjećanje nije kukanje s drugima, niti briga za druge ljude. Drugi ljudi su sasvim sposobni brinuti se za sebe uglavnom. Okay. Suosjećanje je prava ravnopravnost i povjerenje u osobu da će ona znati šta je za nju najbolje. Jer nitko od nas ne može znati za drugu osobu šta je za nekog drugoga najbolje. Okay? Tako da, arhetip brižnice je blizu arhetipa žrtve, blizu, ali nije sasvim, zato što sadrži tu kontrolu. Dok arhetip žrtve vam je uvijek onaj koji se vrti u krug, taj famozni trokut, dramski trokut, to u psihologiji postoji kao ideja, dramski trokut, znači žrtva, spasitelj i nasilnik. Ne. I oni se uvijek vrte u tom krugu fantastičnom drame. Umjesto da si priznaju ono što Ines i ja podučavamo već neko vrijeme, a to je da uživaju u svojoj ulozi žrtve, nasilnika ili spasitelja ili šta god hoćeš. Znači, probat ćemo dobiti to, mi u ovom intenzivu nećemo tako duboko stić kopat da možemo shvatiti koliko mi sami kreiramo sve naše odnose i cijeli naš svijet i svemir. E. I ne samo da ga kreiramo, nego kreiramo ono što želimo kreirati. E. I onda kad mi to kažemo ovako kratko, onda to zvuči ponekad malo grubo. Pričali smo o brižnici. Još je jedan vrlo važan aspekt brižnice. Brižnica svoj centar postojanja preseli u svoje dijete. Može biti stvarno dijete, može biti neki projekt. I onda ona živi taj život za njega ili za nju. I to onda postane opasno. Zamislite koliko je zapravo sigurno opasno staviti centar sebe negdje u nekog drugog. Taj drugi ima svoju volju kud on hoće i šta on hoće. A vi imate svoj centar u toj osobi i onda svaka volja od te osobe koja nije u skladu sa vašom voljom vama uzrokuje patnju. A vi se samo brinete. I onda ne razhvaćate zašto patite. Izuzetno je važno da brižnica nazad povrati svoj centar u sebe. Kad povrati svoj centar u sebe, stvari će se magično razriješiti kod nje. Isto kao kod žrtve, kada se prestane identificirati sa svojom patnjom, već pronađe učenje u patnji. Imamo još arhetipova, bez briga ako se niste pronašli u ovima. Inače, kad kažemo sve imamo u sebi, to sve se često odnosi i na ove tamne stvari. Svaka od nas je u stanju biti i žrtva i brižnica ako nam određeni događaj ili određeni ljudi pritisnu dobre gumbiće za to. Dakle, nikad se nemojte zgražati nad nekim kao joj, gle, kak je ova žrtva, jer vjerujte nam, ne znate kad će se to kod vas aktivirati, pogotovo ako ne čistite te stvari iznutra. Sljedeći po redu je majka, ko nam je bila? Control freak. Majka control freak je vrlo slična brižnici, ali je malo žešća. To je majka koja nije stavila nužno centar u tog nekog drugog, ali nema svoj centar, izgubila ga je. On je negdje, ne zna gdje je. I potpuno je diskonektirana od zemlje, od univerzuma i osjeća da su stvari izvan kontrole. Sve. Za nju je svijet opasno mjesto ako ona svijet ne posloži kako treba biti. I onda se javi jedan osjećaj da ona zna najbolje kako posložiti svijet. I straha. Jer misli da ako će pustit, će stvari se raspasti. A to je ono što smo pričali. Ovdje ta majka treba naučiti, treba dobiti, u šamanizmu bi se to reklo, medicinu orla. Medicina orla je naučiti letjeti visoko, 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 krilo uz krilo sa duhom.
i vidjeti svaki detalj dole na zemlji iz jedne više, široke slike. A dok letimo gore sa duhom, kreacijom, višim ja, kako god to želite nazvati, potpuno nebitno, čista semantika, dok letite gore kao jedno krilo uz krilo sa duhom, tada polagano osjećate te vibracije univerzuma, povezani ste s njime i znate da ste voljeni, da ste uvijek podržani i znate kako stvarati u skladu sa tim vibracijama. A dok ste mali sami zatvoreni u svojoj maloj, maloj kutici, onda vam se čini da ste sami na svijetu i da ako vi ne napravite sve kako treba, da nitko neće. Eto, Sanja? Pa evo imamo još jedan zanimljiv primjer, a to je manipulatorica, majka manipulatorica, koja je vrlo, vrlo slična control freaku. Međutim, ona skriva svoju agresiju u pasivnoj agresiji. I svi znamo takve ljude i ako vam je to majka, onda ste se dobro napatili s tim obrascem, ali isto tako ste naučili manipulirati drugim ljudima. Jer pasivna agresija se vrlo, vrlo često uči od svojih predaka. I ovaj put se nećemo baviti sa pretkinjama, mislim da ćemo sljedeći. Vrlo, vrlo je važno to na koji način su naše pretkinje funkcionirale, na koji način su naše pretkinje zapravo nama ostavljale svoja saznanja, svoje ideje itd. I svi ovi arhetipovi, pogotovo to manipulatorice, kontrolorke, patnice itd., to su sve osobe koje su u potrazi za vlastitom srećom, zato što nisu sretne i onda traže sreću izvana, traže izvana nešto što će njih nadograditi i misle da će tako nešto dobiti, međutim neće. To vam je tipični ovaj odgoj u društvu kojem smo mi navučeni kao pa ono, izađi van, kupi si nove cipele pa će ti biti bolje. Neće, neće ti biti bolje. Tvoji odnosi, tvoja osobna moć, ono što ti jesi, tvoji projekti, tvoja djeca, to je ono što te čini sretnima. Tvoja harmonija sa drugim ljudima je ono što te čini sretnom. Ne čini te sretnom nove cipele. Okay. Nakon manipulatorice imamo majku sluškinju, ako Ines uvijek tako lijepo priča. Kaže, znate one žene koje hodaju naokolo i izgledaju ko iscijeđene krpe, jel tako to kažeš? I žmikane skroz. Znači, to je majka služavka, je opet vrlo blizu i patnice i brižnice i tako dalje. To je majka koja služi svima ostalima i daje opet svoju energiju kroz to služenje. To služenje nije takozvani bhakti, ono što mi zovemo u jogi, a to je služenje nekom većem cilju, to je služenje za opće dobro, ne, to je služenje služenja radi. Znači, sama svrha tog služenja je samo služenje. I kad se zakačite u tom arhetipu, onda se to događa, stalno ste sve umorni, stalno imate tisuću izgovora, zašto vi za sebe ništa, sve nešto kao fol za druge, ali zapravo ti drugi su dobivaju tu iscijeđenu krpu koja u svojoj 40. je već, aj bok, ne izgleda više niti kao žena. Tako da, evo, to je otprilike bio neki presjek, imamo mi toga puno, ali nećemo sad ulaziti puno. Ovo je sve, vidjeli ste više manje, to sve tu negdje. Znači, potreba za kontrolom. Ako imaš potrebu za kontrolom, znači da nemaš povjerenja u sebe. Okay? To je znak jednakosti. Znači da nemaš osobnu moć. Kad nisi autentična, opet nemaš osobnu moć jer glumiš da si nešto što nisi. Okay. Kad nisi riješila nekakva ponašanja i obrasce ponašanja koje ponavljaš od svojih pretkinja, od svojih predaka, samo znači da nisi ušla duboko, dovoljno duboko, da doista ne poznaješ samu sebe i ponovno nemaš svoju osobnu moć i nemaš autentičnost. Znači, ovdje je jako, jako važno poznati sebe, primijetiti šta ja radim sebi i drugim ljudima, na koji način, na primjer, omalovažavam druge ljude, na koji način mislim da sam važnija i suprotno, na koji način mislim da nisam važna i na koji način mi se čini da ne dobivam poštovanje od drugih ljudi. I
Kad malo ta pitanja zaokružite i pogledate malo bolje i kad shvatite da se zapravo ponašate, kao što Ines rekla na početku, naučeno po obrascima koje nikad niste istražile, to sve vodi u nesigurnost i sve vodi u to da nemamo moć, nikakvu moć. I onda to grabimo izvana za nekom kontrolom. Ne. Ono što naša majka u ovoj fazi jest, je osoba koja je postigla balans sa svim svojim fazama, koja samo i sebi može priznat svakakve istine i koja sebe dovoljno dobro poznaje da si daje pravo da odlučuje samo o sebi i svom životu i da to isto pravo da svima ostalima, jer zna da ako svima ostalima da to pravo, da će to pravo dobiti natrag za sebe. Okay. I u tom slučaju umanjujemo tu našu osobnu priču, boli i patnje koju uvijek pričamo samom sebi i počinjemo biti prisutni na svim razinama. I tek onda možemo doprinijeti svima ostalima. I u tom slučaju počinjemo pričati o toj jednoj majci koja stvarno svijetli, Madre Luminosa, tako Ines, koja je osviješteno biće koje kreira u zajednici s drugim ljudima i koje je u stanju pružiti pravu pomoć, pravu podršku i pravo suosjećanje, a ne samo riječi i ne svojom energijom držat stvari pod kontrolom. Eto. Ines, hoćeš ti još malo da ja vidim chat? može, pogledaj chat. Pa zapravo, ti si sve rekla. Rekli smo o svim arhetipovima majke pomalo. Primijetili smo da su sve one diskonektirane od univerzalne energije koja nas hrani. A to su uvijek dvije energije. Zapravo su tri, ima i treća, ali nećemo sad o trećoj. Znači, jedna energija pača mame, majke zemlje. I kada smo diskonektirani od nje, možemo se osjetiti da nismo vrijedni. Možemo imati manjak samopouzdanja, manjak vlastite vrijednosti. Osjećat ćemo se samo. Osjećat ćemo se nepodržano u raznim situacijama. To je znak da smo diskonektirani od zemlje i možemo biti diskonektirani od univerzuma. Jedan opći pokazatelj da smo diskonektirani od univerzuma je ako nemamo lakoću. Ako nam se život čini težak, to nije zato jer je život težak, život je takav kakav je, a mi smo ti koji na njega lijepimo pridjev lako ili teško. I onda ako mi imamo u sebi lakoću, onda je taj život lagan, kakav god da je. A ako imamo u sebi težinu, onda je taj život težak, kakav god da je. Zapravo nema veze sa izvanjskim događajima, ima veze sa vama. Jer ako cijedite naranču, dobit ćete narančin sok. Znači, ako stisnete vas i vi u sebi imate težinu, izaći će težina van i obojat će sve teško. Zato jedna od praksi koju bi vam htjeli zadati, koju ćete napraviti jednokratno kad god već vam odgovara, Sanja, jel se slažeš da to damo sada, je da po ovim arhetipovima koje smo ispričali klasificirate svoju majku. Okay? Znači, ona može biti jedan ili više arhetipova. Zašto da klasificirate svoju majku? Zato jer ste od nje učili ponašanje. Okay. Od nje ste učili kako se daje i dobiva ljubav. A vjerujte da je vaša majka, kao i sva druga bića na ovom svijetu, ovdje došla u potrazi za srećom i ljubavlju. I onda je od svoje majke naučila kako se dobiva ljubav. Jer ono što mi učimo ovdje na zemlji, nažalost, nije ona bezuvjetna ljubav, već je ona uvjetovana ljubav. Ja te volim ako. Ja te volim sve dok. Iako vam se to ne čini tako, ali najčešće je. Dakle, izanalizirajte koji arhetip je vaša majka i dobit ćete kakav potencijal tame imate već aktivan ili možda dormentan u sebi. I onda ćemo ga rješavati. Eto, Sanja? Evo imamo na četu ozbiljna pitanja koja kažu...
koja kaže šta ako nas je odgojila baka. Ako vas je odgojila baka, onda spojite baku i mamu. Jer naše majke, koliko god da nas možda nisu odgojile, su nam predale jedan dio svog ponašanja, obrazaca ponašanja. Možda su te dvije žene potpuno različite. Ja imam takvu situaciju, mene je odgojila moja baka. I moja baka i moja mama su potpuno dvije različite. Ono, ko da su vanzemaljci. Ali ono što ja vidim je da moja majka koja me nije odgojila je ostavila jako, jako, jako puno energetskih otisaka u mom ponašanju, koje evo ja još uvijek rješavam, isto kao i svi vi. Te neke stvari ponekad nisu gotove, ne? Ponekad treba dugo vremena da ti iščeprkaš sve te stvari. Ti vidiš ko je to sve skupa, koji su to sve kakice unutra. Okay. Reci. Pardon, samo ću nadodati još da za ako niste živjeli sa majkom ili nije vas odgojila majka, znači sama činjenica da majka nije bila u vašim životima puno vas definira. Okay? Znači to nemanje majke u nekim ključnim trenucima definitivno na nekoj razini vas je zapisalo u vašem polju nekakav osjećaj nesigurnosti, nekakav osjećaj nepodržanosti, nekakav osjećaj ostavljenosti koji negdje piše i onda se na situacije koje su sada u životu lijepi onako nasumično. I onda vi imate te osjećaje i ne možete zaključiti zašto, a zapravo jer se to implementiralo u vas u ranoj, ranoj životnoj dobi kada toga još niste bili svjesni. Evo jedna kratka priča, Sanja, može? Da, uvijek. Znači jedna kratka priča o ženi koja je išla na regresiju i na regresiji je spoznala da ju je majka ostavila dok je bila beba i išla je zapravo zato jer imala veliki osjećaj napuštenosti i imala je velikih problema sa tim osjećajem nepodržanosti i napuštenosti. I uglavnom, otkrila da ju je majka napustila u nekom razdoblju njezinog vrlo ranog djetinjstva dok je bila beba i suočila se sa svojom majkom oko toga, jer kasnije je odrasla sa svojom majkom. I majka je rekla: da, kćeri, bilo je tjedan dana dok si bila beba, mi smo te na tih tjedan dana ostavili baki jer si bila jako zahtjevna beba i trebali smo se malo odmoriti. I mi smo se, tata i ja, odmorili, ti si tjedan dana bila kod bake i baka te mazila i pazila i ništa ti nije falilo. Znači, to nije neko ostavljanje, ali je mala beba u tom trenutku to percipirala kao mama me je ostavila. I baka je pričala da je ona samo plakala i da nije uopće bila dobro dok je bila sama, ali hoću vam reći, to je opet ona osobna priča. Nisu važni stvarni događaji, nego su važni kako ih vi percipirate. I to stvara traumu u nama. Kad ih naučimo percipirati kao učenje i postanemo zahvalni na njima, tada se stvar mijenja. Eto. Tako da, sad sam otišla i u digresiju. Sanja, sorry. trauma iz djetinjstva, svi je ovo trauma iz djetinjstva. Ono što je bitno je da shvatite da nije na nikome izvan vas da riješi vaše unutarnje dileme. Evo sad tu čitam chat, pa kaže: joj, moja majka nikad nije imala vremena za ljubav, jer je bila umorna, bla, bla, bla. Zato si ti sad tu da samu sebe zacijeliš, da ti budeš ta osoba kakvu želiš da budeš. Mislim, mi smo svi puni rana i to svi znamo. I došli smo sad ovdje da riješimo te rane. Jer ako ćemo mi ponavljati greške svih svojih predaka i svih okolo, mislim, di će ovaj svijet, ovaj ne ide, ne idemo u novo doba. Tako. Znači, novo doba znači neovisno o svim ranama i o svim glupostima koje sam preživjela do sad, ja ću, ko što Ines kaže, prvo vidjeti šta je to bilo, čemu me to naučilo, i drugo naći zahvalnost za sve to što me to naučilo, i onda ću vidjeti šta ja hoću. Okay? To je to. Znači, to što naša majka nas nije znala voljeti, gle, ostavilo je hrpetinu traumetina svugdje.
Ok, ili to što te tvoja majka gušila svojom kvazi ljubavlju također je ostavilo hrpetine. Ne znaš šta je ni bolje ni gore, nema ni boljeg ni goreg. Mi smo to sve odabrali. Ok, mi kad smo se došli inkarnirati ovdje, mi smo rekli, a ova žena je tako, e, puh, ta će mi biti mama. Mm-hmm. I onda neću naučiti ništa, ni o ljubavi, ni o podržavanju, ni o osobnoj moći i morat ću to sve raditi sa svojih 40. I bit će mi super uzbudljivo, svađate? Znači sve je ovo igra, ok? I na nama je da mi sebe zacijelimo i da mi sebe osposobimo da budemo sretne. Mislim, to je cijeli cilj svega što mi radimo. Znači, mi želimo biti sretne, jer kad smo mi sretne, onda je sve oko nas super. Okay? I onda možeš manifestirati, ljudi su zadovoljni, svijet je odličan i tako dalje i tako dalje. Tako da, evo, sad smo otišli u tisuće digresija. Ono što ćemo, vratit ćemo se, jel tako, Ines, na nekakav plan i program za ovaj tjedan, jer već prošlo puno vremena. Znači, ono što je kod majke izuzetno bitno je shvatiti da su sva bića na svijetu bića jednako vrijedna. Nismo rekli ljudi, ok? Sva bića na svijetu su jednako vrijedna. Svi oni koji su tek na početku puta i svi oni koji su došli daleko na putu, u kojem god smislu sad to uzeli, da nema prostora za kontroliranje, jer je to tvoja vlastita nemoć, da nema prostora za oholost, jer ono što želiš je da ti pružeš ruku drugima i potičeš sve druge ljude da idu svojim putem i da si ti onda najviše cjelovita. Okay. E sad, da bismo to sve skupa postigli, prvo i osnovno u ovoj fazi majke ćemo se učiti malo više njegovati. Da taj naš seksepil koji treba izaći van, izađe van.